I sad ćemo krenuti s izjavama najava naše prve utakmice ove sezone, prvo prethodno. Konkretno mislim na 3-4 razne igrača koja smo s kojima smo završili. Što je ovo vrlo zaista rani termin, ali sigurno da vjerujemo da ovu prepreku možemo bezbolno proći. Pa tijek priprema je bio vrlo dobar, jako dobar. Neke automatizme koje smo tražili smo akceptirali, ima još neke stvari koje šepaju i koje ćemo i dalje drilati i pokušavati usavršiti. Igrača Bruno Petković i Mario Gavranović, a potrebni su nam vjerojatno, ili nadam se da neće biti potrebni, ali naravno da zbog ozbiljnosti svaki protivnik za respekt. Svaki prvak države pogotovo. Valure je jedna momčad koja igra vrlo napadački nogomet, koja je dominantna u svojoj ligi, koja ima u sebi taj nekakav gard pobjednika i jednostavno uvijek igraju na pobjedu. Igraju vrlo atraktivno, igraju vrlo šablonizirano, što me iznenadilo. Zaista su uređena momčad. Momčad koja je završila prošlo prvenstvo ima nekakav mali kredit, ali moraju ga čvrsto držati, odnosno nadam se da... Pa osobno ne znam kakva je točna ekipa, vi par utakmica što smo uspjeli pogledati, što smo dobili link, osobno se čine dosta čvrsta ekipa, da vole isto igrati, da vole loptu dosta u svom posjedu imati, ali mislim da će u utakmici samo nas pitati, pokušati Bog da što prije zabijemo gol i držati loptu što više u svojim rukama, u nogama 1-2 i mislim da neće biti kakvi problemi. Ja se osjećam puno bolje i mislim da je prošao taj neki proces prilagodbe, ako možemo reći. Upoznao si ekipu, klub, sve što stožer traži od tebe do kraja i sada ne kažem, ostaje da nastavimo u tom tonu, da nastavimo prihvaćati zadatke koje su pred nas stavljeni i naravno prihvatiti svaku minutu koja je pred nama.